Zahvaljujem se Marija, dragi gledatelji televizije Zaprešić, dragi vjernici. Danas crkva slavi 15. nedjelju u crkvenoj godini, a u našim crkvama slušat ćemo sljedeće evanđelje iz evanđelja po Mateju. Gle, iziđe sijač sijati i dok je sijao, nešto zrnja pade uz put, dođoše ptice i pozobaše ga. Nešto opet pade na kamenito tlo gdje nemaše dosta zemlje i odmah izniknu jer nemaše duboke zemlje. A kad sunce ogranu, izgorje jer nemaše korijena i osuši se. Nešto opet pade u trnje, trnje uzraste i uguši ga. Nešto napokon pade na dobru zemlju i davaše plod. Jedno stostruk, drugo šezdesetostruk, a treće tridesetostruk. Tko ima uši, neka čuje. Svakome koji sluša riječ o kraljevstvu, a ne razumije, dolazi zli, te otima što mu je u srce posijano. To je onaj uz put zasijan. A zasijan je na tlo kamenito, to je onaj koji čuje riječ i odmah je s radošću prima, ali nema u sebi korijena, nego je nestalan. Kad zbog riječi nastane nevolja ili progonstvo, odmah se pokoleba. Zasijan je u trnje, to je onaj koji sluša riječ, ali briga vremenita i zaborljivost bogatstva uguše riječ, te ona ostaje bez ploda. Zasijani na dobru zemlju, to je onaj koji riječ sluša i razumije, pa onda da kako urodi i daje jedan stostruko, jedan šezdesetorostruko, a jedan tridesetorostruko. Evo, braćo i sestre, čuli smo prispodobu o Kraljevstvu Božijem, gdje Isus poređuje Kraljevstvo Božije sa sijačem koji izlazi sijati sjeme. Za sve u životu što je važno, potrebna je jako dobra priprema. Ako vidimo jednu pripremu za vjenčanje, za svadbu, koliko mladenci se trude da sve bude kako treba i ona to tako brzo prođe. Priprema traje puno dulje nego li sama proslava. Tako je to u životu zato što je potrebno za sve ono što je važno napraviti dobru pripremu. Zato je i kod ovog sijača potrebno je pripraviti tlo kako bi zemlja primila to sjeme i dala rod. Stoga i mi, kad odlazimo primati Božju riječ, kad odlazimo u crkvu, kad uhvatimo Bibliju da pročitamo neki odlomak biblijskog teksta, potrebno je napraviti pripremu. Potrebno je priprediti tlo, a tlo je naše srce u koje Bog sije svoju riječ i svoje nadahnuće. Stoga, braćo i sestre, uvijek kad odlazimo da Bog sije u našem životu, pripremimo tlo kako bi ta riječ mogla naći plodno tlo, izniknuti i donijeti plod. Želim vam ugodnu nedjelju i srdačan pozdrav.